Nakon dvogodišnjeg uvjerenja da je Sunčani Hvar zaključen slučaj, privatizacija tog hotelskog kompleksa ponovno je na rubu skandala. Iako se prije gotovo dvije godine prodaja jednog od najvećih državnih gubitaša najavljivala kao javno-privatno partnerstvo, čini se da nije tako. Sumnju je bacio na internetu objavljen sporazum sa stranim investitorom. Ivana Brkić. Iako je vlada prije dvije godine tvrdila drukčije, Sunčani Hvar ipak bi mogao završiti u rukama stranog investitora. Naime, luksemburška Orko grupa trenutačno posjeduje 48% dionica, država 36, a mali dioničari 16%. Stanje bi se moglo promijeniti, priznaje potpredsjednik vlade, nakon planirane dokapitalizacije. Ima mogućnosti da Orko postane i većinski vlasnik, ali ne u ovome trenutku. Sunčani Hvar trebao je biti primjer uspješnog javno-privatnog partnerstva. Nakon što je na internetu završio sporazum između Fonda za privatizaciju i Orko grupe, slučaj je dobio političku dimenziju. Sredinom mjeseca HSP će u Saboru pokrenuti interpelaciju. Vlada već dvije godine sustavno obmanjuje javnost tvrdeći kako je riječ o javno-privatnom partnerstvu. A zapravo je riječ o jednoj tihoj, puzajućoj privatizaciji Sunčanog Hvara kroz dokapitalizaciju. Ogorčeni su i Hvarani. Grad uz nadbiskupiju polaže pravo na dionice i nekretnine, te se boji da će se stanje promijeniti ako Orko postane većinski vlasnik. Vjerujemo da će Vlada Republike Hrvatske u ovoj dokapitalizaciji nacionalni interes, interes lokalne zajednice stavi ispred interesa stranog investitora, što znači da će i dokapitalizirati svoj udjel u Sunčanom Hvaru. U vladi se brane da je Sunčani Hvar primjer zajedničkog ulaganja s elementima javno-privatnog partnerstva. Do ponedjeljka će, kažu, proučiti ugovor i zauzeti stajalište. Čućemo se i sa predstavnicima Orko grupe, što se mene osobno tiče, nema nikakvog razloga da se elementi tog ugovora i ne objave. Privatizacija ovog hotelskog kompleksa bila je jedan od najvrućih krumpira Račanove vlade. S istim slučajem u izbornu godinu ulazi vlada Ive Sanadera.